Iako se ovogodišnja pčelarska sezona ne može nazvati dobrom, kvaliteta meda i više je no zadovoljavajuća. Uvjerili su se u to i stručnjaci na 12. izložbi i ocjenjivanju meda Krapinsko-zagorske županije, na koju je pristiglo rekordnih 115 uzoraka. Pčelari se nemaju čime pohvaliti za ovu pčelarsku sezonu, jer evo, krenulo je samo još od prošle godine, od ljeta, kad su bile jake suše i pčele nisu baš bile pripremljene, mogle se pripremiti za zimu i također opet nam je u proljeće nastalo jako loše vrijeme, klimatski uvjeti nisu dozvoljavali za razvoj pčela, tako da smo jednostavno u bagrem ušli desetkovani smo bili sa pčelama, jako malo bilo pčela i naravno malo se moglo nektara unesti u košnicu. Zbog toga je urod prepolovljen, dodaje Milinković, ali kvaliteta nije upitna, što se moglo vidjeti po rezultatima izložbe. Očito je stalno ulaganje u edukaciju pčelara urodilo plodom, jer od 32 uzorka s prve izložbe došlo ste do 115. Ugodno sam iznenađen. Mislim da tom broju je doprinijela zaštita meda. Mislim da u narednim godinama će biti još veći broj. To nije lako. Pomalo ovaj dio uzoraka koji je u gornjem dijelu ocijenjen se razlikuje samo u nijansama. Znači, ocjeniteljima nije lako razvrstati, prepoznati se one male nijanse među njima koje zapravo čine. Kad smo počinjali prije 12 godina, tada nismo očekivali ove rezultate, ali nakon 4-5 godina smo prepoznali da je određena klimatski uvjeti na ovom području, određena struktura i sastav biljaka na tom području. S jedne strane, a s druge strane i edukacija koja se kontinuirano provodila među pčelarima. Znači, ovdje smo skoro najveći broj škola organizirali u Hrvatskoj. Iako je na izložbi bilo medljikovca, kestenovog, livadnog i cvjetnog meda, i ove godine šampion je najpoznatiji zagorski med, onaj Bagremov, a za koji je Josip Krog iz Štuparja dobio maksimalnih 20 bodova. Za nas laike koji ne znamo puno o proizvodnji meda, kako se proizvodi šampionski med? Pa šampionski med se isto proizvodi kao i svaki drugi, samo malo s više pažnje i treba sve točno na vrijeme napraviti, znači očistiti dobro prije nek počne bagrem cvasti, sve uzeti van lijepo pravovremeno promijeniti ove satne osnove, stavljati čim više satne osnova da bude bijelo sače i tako, onda se to dobiva. Josip Krog već je godinama u vrhu ocjenjivanja meda. Pčelarstvom se kao dodatnim poslom bavi 25 godina i ima 100 košnica. U pčelarstvu nije sigurno taj plasman, nekad je dobro, nekad podbaci sezona i onda teško bi se živjelo od pčelarstva. Moralo bi puno više košnica imati, tako da sad je tako. Ako nešto ostane, to se daje veletrgovcima koji ne nude baš povoljnu cijenu, smatra Krog. Dobri rezultati zagorskih pčelara potvrđuju se i pobjedom na Zagimedu te van granica Hrvatske, gdje je med Darka Milinkovića proglašen šampionskim u Sloveniji. Sudjelovao sam na jednom međunarodnom ocjenjivanju meda u Sloveniji gdje je bilo prisutno 325 uzoraka iz 7 zemalja i evo ja sam imao tu sreću da sam osvojio tu šampionsku titulu kao najbolji med iz inozemstva. Ja ovo ocjenjivanje naše lokalnog karaktera smatram jednim od jačih, bez obzira što je lokalnog karaktera. S ovakvim rezultatima ostaje pitanje kako taj med plasirati čim bolje na tržište, posebice Europske unije. Pa sad prekratko smo u toj uniji da bi se pokazalo da se naznake jesu neke da bi se moglo lakše prodati jer oni traže naš med, ali još prekratko smo to, da još nije krenula nikakva izvoz da bi za nas pčelare se poboljšala cijena. Predsjednik Saveza s druge strane smatra da treba više uložiti u marketing. Kud bolje ovakav marketing kako je sad ovo ocjenjivanje i ova kvaliteta koja je u Europi već poznata. Znači to je jedan vid marketinga, malo to bolje posložiti i jednostavno čekamo da privučemo na taj način i potencijalne kupce. Milinković dodaje da se zagorski med trenutno prodaje po cijeloj Hrvatskoj, ali i van granica, te ističe da Bagrem, med zagorskih brega zaštićen zajedničkim žigom, sad treba izvesti ne u kantama, već u flaši s etiketom, jer zagorski pčelari imaju oko 16.000 košnica i mogu proizvesti oko 450 tona meda.